bok. Eli ima kantu na ruci. A tako dakle, ona slika? Vrlo neobičan način slikanja. Što je to? Majmun? Misliš da si čuo majmuna? Može li netko od vas reći pokoju da li je to stvarno majmun? To nije majmun, to je mala ptica. Tako je, nije majmun, to je mala ptica. Vidi, i ona slika. Odlično. Oj, Lada će slikati. Što ćeš slikati? O, još ne zna. Dobro. Pato, zar ti nećeš nešto naslikati? Možda hoćeš, možda nećeš. Čini mi se da Pato misli kako slikanje nije baš zabavno. Aha, vrijeme je za veliku izložbu. Evo mala ptica s grickalicama. Njam, baš divno. A, evo i Eline slike. Što misliš o njoj, Pokojo? Odlično. Lijepa. Aha, ovo je sigurno slika male ptice. Što kažeš, Pokojo? Pokušavaš se sjetiti riječi koje bi opisale ovu sliku? A, naravno. Puna života, puna energije, dinamična. Polako, mala ptico, nemoj se previše uzbuđivati. O, evo nam Ladinog umjetničkog dijela. Pokojo želi znati što predstavlja Ladina slika. A, tako dakle, da, naravno. Ona kaže da je to umjetnost. Evo slike ptice spavalice. Što misliš, Pokojo? Iskreno. Lijepa. I spava. Pato, ipak si odlučio nešto naslikati. Možemo vidjeti. Pato, to si ti naslikao? Ima li ih još? Nevjerojatno! Ima ih još! Da vidimo! To si ti naslikao! Nevjerojatno! Možeš li sad naslikati jednu za nas? Hajde, Pato! Svi bi htjeli gledati kako radiš! Želite li vidjeti Patoa kako slika? Da, nacrtaj nešto! Nacrtaj nešto, Pato! Nemaš sve što ti treba? Nema problema. Izvoli, lijepo, prazno platno. Žedan si? Dobro, Pato. Spremni smo. Zadivi nas. Ojoj, Pato, pa ti si naslikao sve one slike, zar ne? Dobro, evo što ćemo napraviti. Prvo, vrati slike tamo gdje si ih uzeo. Jako dobro. Ovdje imaš krasno prazno platno. Izvoli.
Dobro, ne voliš slikati, a što onda voliš? Cvijeće? Imaš pravo, krasno je. Zašto ga onda ne naslikaš? Ne, ali nemaš se čega bojati. Vidi, Pokoja je nacrtao krasan cvijet. Uspio si! Naslikao si sliku! I prekrasna je! Fantastično! Zar ti nije drago što si pokušao? Hurra za Patoa! Hurra što si pokušao nešto novo! Bog! Vidimo se uskoro!